Neki od vas koji gledate ovu poruku nalazite se u oluji svoga života. Ako nikako ne vidite izlaz iz vaše nevolje ili problema, ostanite s nama kako biste čuli Isusove riječi. A na kraju videa imamo i važno pitanje za vas. Isusovi učenici prolazili su kroz strahovitu oluju s ogromnim valovima koji su im bacali lađicu. A cijelo to vrijeme njihov gospodin čvrsto je spavao. Konačno, kad je oluja prijetila da će preplaviti lađicu, povikali su Isusu optužujući ga da se ne brine za njihovu sudbinu. Učitelju, tebe se ništa ne tiče što mi ginemo. Isus je utišao oluju, ali nije mogao vjerovati koliko je učenicima nedostajala vjera. Pitao ih je, zašto se toliko strašite? Kako nemate vjere? Upravo se sada možda suočavate sa strašnom olujom u životu, novčani problemi, bračni problemi, problemi na poslu. Neprijatelji dolaze na vas poput ogromnih valova. U vama bjesni more nevolja, a gospodin kao da u svemu tome spava. Kažite mi, je li vam se vjera iscrpila? Slabi li polako sa svakim novim razočaranjem? Možda vapite iz svoga srca, Bože, zar se ne brineš? Hoćeš li me pustiti da potonem u ovoj oluji? Upravo je za takva vremena Isus izgovorio ove strahovite riječi. Pa da Bog zbilja ne obrani, zaštiti svoje izabranike koji dan i noć vape prema njemu. I da zategne s njihovom stvari. Kažem vam, brzo će ih obraniti. Ali hoće li sin čovječi kada dođe naći pouzdanja na zemlji? Pogledajte Isusovo pitanje ovdje. Hoće li naći vjere u svom narodu dok podnose dane tame i pritiska? U prošlim sam se godinama pitao bi li Isus postavio takvo pitanje danas, jer desetljećima mnoštva hrle u crkve. Ali ono što Isus u stvari pita jest, hoće li vjera tih izdržati kada dođu oluje koje će sve potresti? Naše se nevolje mogu tako visoko nagomilati i potresanje naroda može biti tako žustro da će neki izgubiti nadu i dići ruke. Moje pitanje je, hoće li vas Isus naći vjernog u vašem času oluje? Ostavite nam odgovor u komentaru ispod, jer želimo pročitati vaše mišljenje. Bog vas blagoslovio.